Ja osobno to ne bih napravio, ali ne vidim nikog razloga skandaliziranju što jedno dijete pokriveno papirom, njegovi roditelji su poslali tu fotografiju i dali privolu, dakle djetetu se ne vidi identitet. Istog dana u kojem desetine portala objavljuju slike djece čije se lice vidi i kako se cijepe promovirajući cijepljenje djece. A da ne govorimo o Pfizerovom spotu za cijepljenje djece gdje se djeca prikazuju kao superjunaci oni koji su primili cijepe. Dakle, mislim da se radi sad o dizanju neke moralne panike oko potpuno nevažne stvari, ali sve to svjedoči ono na što smo upozoravali. Čim vladajući kažu da o nečemu ne razmišljaju, to znači da to vrlo brzo slijedi. Predsjednik vlade Plenković je 28.10. rekao da mi nećemo uvoditi COVID potvrde. Eventualno da se nešto ograničava za ulaz u bolnice. 25.10. sličnu stvar govori ministar Božinović kad hop evo COVID potvrda i to kakvih nakarada. Sad govore, neće biti obveznog cijepljenja, ali vidimo kojim putem ide Europa. Što nas može uvjeriti da do godine uvjet za pohađanje škole neće biti da se djeca cijepe? Dobro, ali je li vama... Moje dijete? Da. Pa bilo je moje dijete kad je beba bilo prikrivenog lica, su nas slikali po gradu pa stavljali na vrijeme kampanje. Slikali su mi ženu u 8. mjesecu trudnoće na jednom sajmu gdje smo izlagali multimedija dok je izašla da odahne i sjela, slikali su joj međunožje u 8. mjesecu trudnoće. I uz tu sliku su popratili kandidaturu sveučilišne profesorice za izbor. Mislim, stvarno ja nisam adresa da ta vrsta skupova sada mene pita nakon svega što smo imali. Kako ste zadovoljni sada na referendum? Odziv je dobar, moram napomenuti da radimo u uvjetima u kojima nitko do sada nije prikupljao potpise. Dakle, mi nismo birali doba godine kad će oni gurati te COVID potvrde. Dani su kratki, prvih 5 dana, 4 dana u većini Hrvatske je padala kiša. Nije lako doći do ljudi po ovakvom vremenu i zadovoljiti takav apsurdno visok prag kakav ne postoji nigdje u Europi, ali radimo punom parom, činimo sve ono što je do nas. Ali ja stvarno apeliram na sve građane da nam se ovih preostalih 5-6 dana pridruže ne samo potpisima, nego da se javi za volontiranje.